posjet Mostaru, dakle formirana je federalna vlada. Jučer smo imali prigode razgovarati sa novim premijerom, gospodinom Nikšićem. Danas je otvoren veliki gospodarski sajam u Mostaru. Hrvatska će dogodine biti zemlja partner. Ukupna gospodarska razmjena je 4 milijarde eura, za 50% više nego prošle godine. Podaci o razmjeni ove godine govore da je 10% veća. Od sutra kreću ponovno letovi Croatia Airlines za Mostar 3 puta tjedno. I na taj način ćemo, siguran sam, pridonijeti unapređenju gospodarskih odnosa Hrvatske i Bosne i Hercegovine, osobito u Mostaru i u tom cijelom području gdje naravno najviše živi Hrvata. Podsjetili smo danas da smo prošlog tjedna donijeli odluku da se sveučilišnoj bolnici Mostar za cijelu ovu godinu dodijeli podrška od 10 milijuna eura, dakle to je za sve građane Bosne i Hercegovine koji gravitiraju prema Mostaru i na taj način omogućili im kvalitetniju zdravstvenu zaštitu.